ove prilike bih rekao da svako vrijeme ima svoje breme i da to breme nose ljudi, počesto i pojedinci. I ove prilike bih istakao jednog čovjeka koji se u ovo vrijeme, da kažemo pravo vrijeme, potrefio na pravo mjesto, a i pravi čovjek, i M je naše gore list. Dakle, riječ je o doktoru Edinu Ramiću. M je doktor, M je i ministar. I na svaki zahtjev, evo, Međlisa i naše šire društvene zajednice, ovaj čovjek nam se odazvao. I evo, u ime svih i vas, da ga posebno poselamimo. Nije danas prisutno sa nama zbog ranije preuzetih obaveza. I on će nastaviti da nam pomaže, dakle, nije nas zaboravio kad je on nama trebao, a svakako da i mi se trebamo odazvati njemu kad mu budemo trebali. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, Muhammedin alaihi salam, be ba'd. Poštovani Vakife Rasime Karabegoviću, uvaženi prvi do ministra Nisvete Mujanoviću, dragi nosioci ove vlasti i tereta da vodite ovaj narod, drage kolege, braćo, sestre, eselamu alejkum. Ja nisam pripremio neki poseban ders, govor u ovoj prilici iz razloga što uvijek imam nekoga ko mi pomaže da na ovaj naš muslimansko-bošnjački narod utičem direktno, izravno. Mi smo ovdje na ovom dovištu, na ovom tlu vakufskom, zahvaljujući Vakifu našem, kojega sam malo prije spomenuo, Rasimu Karabegoviću, i čvrsto stojimo kao muslimani Bošnjaci i kao muslimanke Bošnjakinje na svome tlu. U životu je važno uvijek ići naprijed, penjati se, gambati, tražiti bolje nešto. Mi ovdje na Orliću, na Pašinom putu, na ovoj musali, koju je sagradio za mene do sada nepoznati Neymar, ali odlično sagradio ovu musalu. Počeo je u stvari raditi i ja mu ovoga puta na njegovom neimarstvu čestitam. Ovo je najbolji primjer kako se nešto gradi kao novo, a izgleda kao da je stotinama godina staro. I ako Bog da, mi ćemo ovdje biti i danas konkretni. Evo, spominjemo svi našeg uvaženog ministra doktora Edina Ramića. Ovo je u povijesti i Kalesije i Osmaka, izvornika, da imamo čovjeka u vlasti koji je koristan svome narodu. Konkretan insan. Njega ovdje nema, zato to i govorim, da vi mu to prenesete. To je jako važno za ovo naše penjanje ovdje. Njegova je ideja da se mi udružimo, da se putevima povežemo, da zajedno znamo sjesti na jednom te istom mjestu i razgovarati za istom sofrom, duhovnom sofrom, fizičkom sofrom. To je jako bitno i jako važno. Dakle, moramo se odlučiti da ne budemo previše siti. Ovu simboliku od rahmetli Alije Izetbegovića namjerno danas ovdje vama pokazujem i ističem i naglašavam da znamo kako nam je raditi i koga nam se je bojati. Sem toga, uoči smrti 19. oktobra 2013. godine u fioci
bolničkog kreveta pronađena je jedna poruka rahmetli Alije Izetbegovića, a ona glasi: poruka sebi, ostani uspravan, kako ćeš pognute glave ispod zvijezda, kojim god putem da kreneš, na kraju čeka smrt. I sve se završava propašću. I ti ćeš umrijeti. I ovaj svijet će umrijeti. Zato ostani uspravan. Posljednje riječi, posljednje što je napisao rahmetli Izetbegović je ovo nađeno mu kad su mu kupili stvari iz fioke kad je već preselio. Dakle, ostani uspravan, Bošnjo, Bošnjakinjo, uspravan ostani. Ostani ispravan. To je najvažnije. Ako si ti ispravan, ako sam ja pokušao da budem ispravan, onda smo društvo ispravnih ljudi na ispravnom putu i da nikome ne činimo zulum, da nikome ne činimo nepravdu. To je jako važno i jako bitno. Na ovom mjestu namjerno poručujem vama sve ovo Alijinim porukama, jer ovo je jako važno za nas u ovo današnje vrijeme. Mi nismo naslijedili sve ovo kako valja i kako treba. Nismo dobri sljedbenici. Ima među nama svega i svašta. Ima kukolja, ima trohe. To moramo liječiti. To moramo popravljati. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam je poručio jednom prilikom, često to puta i ponavljam, ali jako je važno u jednom određenom vremenu nešto našem narodu ponavljati kad neće da upamti, a ja se nadam da će danas upamtiti na ovoj dovi, na ovoj musali, ovdje, na ovom visokom položaju gdje je hava zdrava, gdje je zrak zdrav, gdje se u zdrav razum može svašta ukljukati. Pitao jedan ashab Božijeg poslanika: ja Rasulallah, šta da učinim o Božji poslaniče, pa da mi više ništa ne treba, da mi to bude dovoljno, općenito dovoljno do sudnjega dana. I za dženeta čak. Muhammed a.s. mu odgovara kratko: kul amentu billahi, reci vjerujem u Allaha dželešanuhu, festekim, i u tome budi ustrajan. Dragi ljubitelji ovih naših dovišta, ovih naših okupljanja, ove naše duhovne sofre, moramo shvatiti da trebamo u ovome u čemu jesmo kao muslimani, kao Bošnjaci, ustrajati. Ustrajati. I biti na tom putu stalno. Ne odustajati nikako. Budimo umjereni i pokušavajmo da svi rješavamo naše probleme zajedno, udruženo. Jer Allah dželešanuhu voli džemaat. Jedullahi ala džemaat. Dakle, Allahova moć, Allahovo okrilje je nad džematom, zajednicom. Ako smo mi takvi, ako smo mi zajednica, onda će i ovo dovište, ova musala, sljedeće godine, ako Bog da, biti drugačija, da možemo rahat sjesti, da nas ništa ne žulja, a to sve možemo se danas dogovoriti nakon podne namaza. Dakle, plan je da se ova musala uredi i sredi. Nemojmo samo gledati da nam to ministar sredi. Uradimo svi ponešto. Možemo se nakon namaza, nakon dove, orličke dove, dogovoriti da vidimo gdje ima slično kamena ovome, pa da odmah idemo nabaviti da se ovo poploča do sljedećega. A može odmah iza ovoga sada našeg okupljanja.
Dakle, to se vrlo lako možemo dogovoriti. Da se nađe odgovarajući pločasti kamen, da se ovo poploča, da ovo liči, kako rekao, kao da je urađeno prije 100-200 godina. Dakle, to možemo uraditi sada. Imamo mogućnosti. Potrudimo se da u životu budemo ispravni, da budemo umjereni, da ne budemo prezasiti i da nas Allah Dželešanu u tom pogledu izvede na pravi put. Veselamu alejku. Nisvet Mujanović ne želi da preuzme ovu povelju, da je preda Edinu Ramiću, ja ću je samo pokazati. Evo, pokazat ćemo je, pa ćemo je u sjedištu Međlisa Islamske zajednice Kalesija predati ministru Ramiću. I ovdje stoji da je vjersko-kulturna manifestacija Dovište Orlić Pašin Pu 2016. godine organizacioni odbor dodjeljuje priznanje povelju Dovišta doktoru Edinu Ramiću za izuzetan doprinos utemeljenju Dovišta Orlić Pašin Pu. To je ta povelja koju ćemo u sjedištu Međlisa Islamske zajednice Kalesija dodijeliti. Imamo mi još sa Edinom još nekih razgovora i dogovora i projekata, ali ja vas molim, nemojte se samo uzdati u našeg ministra, jer možda sljedeći ministar ne bude sa naših krajeva. Trebamo uraditi i mi zajedno sa njim mnogo što šta. Hvala vam lijepa, veselam aleikum.